Gost večerašnje bujice je Vladimir Šeks, saborski zastupnik HDZ-a, između ostaloga komentira i šokantnu vijest o mogućem uhićenju bivšeg predsjednika Stipe Mesića, kojeg finsko državno odvjetništvo sumnjiči za uzimanje mita u aferi Patria. Ja ću podsjetiti na dvije izreke Stjepana Mesića koje on godinama dok je bio predsjednik, a i kasnije, izricao. Jedna je da je on za individualiziranje krivnje i druga koju je uvijek govorio kada su ga tražili da komentira za neke osobe koje su bile pod istragom. Onda je gospodin Stjepan Mesić odgovarao: neka institucije rade svoj posao. Predstavljamo vam bujicu Velimira Bujanca, provokativniju i uzbudljiviju nego ikada do sada.